U današnjoj emisiji ću vam preporučiti jednu izvanrednu drevnu biljku za koju veliki broj vas nije čuo, a ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Ovu biljku ću vam danas primarno preporučiti svima vama koji imate bolesne bubrege, imate kontinuirane upale mokraćnog sustava. Za sve vas koji imate probleme sa kihtom, imate problema sa bubrežnim kamencima i mnogo drugih bolesti, ova biljka liječi. Lijepo me pratite, dobit ćete detaljne upute i informacije o ovoj biljci i na kraju emisije ću vam dati specijalne moje recepture od 2 krasna čaja koje možete piti pa da ovu izvanrednu biljku koristite u zdravstvene svrhe. Danas vam preporučujem jednu biljku koja se naziva vrijesak, latinski Calluna vulgaris. Je nisko rastući zeleni grm, a ova trajnica može narasti 20 do 50 cm u visinu. A zbog svoje otpornosti može krasiti i vrt i dom. Cvijeta sredinom ljeta i početkom jeseni, a vrijesak cvijet je najčešće ljubičaste, ružičaste ili bijele boje. Radi se o jednoj od najvećih porodica cvjetnica koji imaju više od 100 rodova i nekoliko tisuća poznatih vrsta. Uključuje poznate i često korištene i uzgajane biljke kao što su borovnica, brusnica, rododendron i sve vrste vrijesova. Latinsko ime vrste dobio je po grčkoj riječi kalijen, što znači čistiti ili uljepšavati, te vulgaris, što znači običaj. Ime potiče od korištenja biljke za izradu metli i čišćenje, a na našim prostorima se još naziva vriština, zrnovac, borovo cvijeće ili brecina. Ovo je jedna izvanredna biljka koju ja duboko izučavam već dugi vremenski period i nisam nastavio sa emisijom, želim vam preporučiti o vrijesu i biljci vam pišem u mojoj novoj knjizi koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio koji uskoro izlazi u upotrebu, i ovo je samo jedna od desetaka biljaka koje ja opisujem kako može poboljšati vaše zdravlje. Povijest biljke vrijesak je povezan s različitim simboličkim značenjima. U nekim keltskim tradicijama vjeruje se da vrijesak ima zaštitne kvalitete, a grančice vrijeska povijesno su se koristile za obranu zlih duhova. Osim njihovih svojstava, vrijesu se od davnina pripisuju i magična svojstva. Prema legendi, vries je nastao iz krvi drevnih junaka koji leže u grobovima divova. Slovio je i kao zaštita protiv uroka i čarolija. A vijenac od vrijesa vješao se na ogledalo da bi otrao zlo podalje od kuće. Bijeli vries ispod jastuka trebao je doprinijeti ispunjenju snova, a smatralo se da ga se dobro poklanjati ljudima koji su usamljeni. Na mjestima gdje su obitavali vukovi, vries se vezao za drvo u čas vraka koje su upozoravale na približavanje vukova. Prema jednoj legendi, vries čak može izvući željezo iz zemlje. Naravno, ovo su drevne tradicionalne biljke koje se koriste stotinama i tisućama godina unatrag i normalno ova sama tradicija povijesnih bitnih biljaka itekako danas dobro znamo u spisima koje ja osobno izučavam jako dugo vremenski period, možda i vi. Biljka je također povezana sa srećom i sa divljenjem, a u nje se prave buketi i cvjetni aranžmani za posebne prigode. Osim ukrasne upotrebe, vrijesak ima povijesni značaj u tradicionalnoj biljnoj medicini. Biljka ima snažna adistregena svojstva i diuretička svojstva, a ekstrakt iz vrijeska se koriste u biljnim čajevima. Dovoljna vrijeska je Europa, odakle je prenesena u Sjevernu Ameriku gdje raste u njezinom atlantskom dijelu. Danas je najrasprostranjeniji u zapadnoj Europi, a raste u sjevernom dijelu Male Azije i zapadnom Sibiru. Porast vrijeskom posebno cijene pčelari zbog dobre ispaše za pčele i dobivanja visoko kvalitetnog i ljekovitog meda. Svi vi koji se bavite medom vjerojatno ste čuli da je jedan od najboljih, najkvalitetnijih medova što možete napraviti med od vrijeska. Izvanredan prirodan način poboljšavanja vašega zdravlja. Koji su zdravstvene blagodati redovito konzumiranje same vrijeske? Ljekovitost. Kada je u pitanju vrijesak, čaj je jedan od najpoznatijih oblika koji se koristi u ljekovite svrhe. U narodnoj medicini čaj od vrijeska se koristi za liječenje poremećaja povezanih s bubreznima i urinarnim traktom. Med od vrijeska smatra se jednom od najdragocjenijih vrsta meda. Ima karakterističan, snažan okus, te se ističe da ima brojna ljekovita svojstva. Koristi se i u kremama, kod manjih površinskih ozljeda i smanjenju nuspojava artritisa. Može umanjiti posljedice niskog tlaka i gihta.
a djeluje na živčani sustav kao kapi, koristi se za smirivanje nakon stresnih situacija, čak i recimo kod nesanice. Abnormalan broj prirodnih lijekova mi danas poznajemo u svijetu. Znanstvene studije pokazuju da na planeti Zemlji danas postoji preko 500.000 različitih vrsta biljaka, a sigurno nekoliko desetaka tisuća biljaka ima zdravstvene blagodati. I mi umjesto da živimo zdravo i koristimo sve što je nama u prirodi, mi nažalost radimo potpuno drugačije, koristimo loš način života i za liječenje takozvanih bolesti koristimo kemijske lijekove sa velikim brojem nuspojava. Međutim, ja sam tu da vam pomognem da dobijete najbitnije informacije o prirodnim liječenjima. Ova biljka je drevni lijek za probleme mokraćnog sustava. Smatra se da je dobar za upalu mokraćnih prolaza, problema sa prostatom, kao što su povećanje prostate, bolesti mjehura i bubrečni kamenci. Čaj od biljke se koristi kao biljni lijek za proljev, bolove u želucu i kolike. Posljednjih godina vrijesak se uspješno koristi za liječenje reumatskih bolova, posebno gihta. Razlog tome je vjerojatno zato što sadrži tvar koja uklanja višak mokraćne kiseline iz tijela i prirodno čisti tijelo od toksina i prirodni lijek za bubrege. Jer vi svi kako dobro znate, ja sam barem u svojem životu vidio stotine osoba i sa gihtom i sa bubrečnim kamencima i ostalim problemima. Jednostavno, loš način života vas doprinosi tome, korištenje kemijskih lijekova, situacija bude još gore. Ovo je sigurno jedan od onih boljih prirodnih lijekova, ali što je još bitnije za reći, znanstveno dokazanih prirodnih lijekova i za bolesne bubrege, i za mokraćni sustav, i za gih i slične poteškoće. U tradicionalnoj medicini koristi se kao blagi sedativ i sredstvo za spavanje, obično u obliku čaja. No kako biljka može djelovati kao diuretik, nije pametno pretjerivati s unosom čaja prije spavanja. Biljka podržava zdravlje dišnog sustava, olakšavajući stanja poput bronhitisa i kroničnog kašlja. Topikalne primjene ekstrakta vrijeske umiruju i iritacije kože i potiču zdravlje kože. Jača imunološki sustav i pomaže kod zdravlja srca. Prirodno kontroliraju tlak i smanjuju rizik od nastanka krvnih ugrušaka. Posjeduje potencijalna svojstva protiv raka. Kupkom od vrijesa liječe se kožni osipi, razni ekcemi, prištevi, lišajevi, gljivice, a oblozi od vrijeske primjenjuju se kod upala oka. Kažete, moji dragi gledatelji, i ova biljka ima još mnoge druge zdravstvene blagodati, a vi nju nikada niste čuli. Zato vam je uvijek uputno učiti, educirati se pa sa vašim znanjem i čitanjem recimo knjiga. Ja stvarno bih vam preporučio i moje prve dvije knjige i ova treća što izlazi, imate kupiti na mome web shopu mariolab.hr. Učite se, educirajte se. Knjige su opisane u njima kako se koristi koja biljka, na koji način i slično. I zato vam danas želim preporučiti dva moja recepta za čajeve koji će vam pomoći i kod mokraćnog sustava i bubrega i gihta i sličnih poteškoća. Kako koristiti ovu biljku? Vrijesak se koristi svježi ili sušeni, kao čaj, tinktura, oblozi, kapsule, eterična ulja i med. Cvjetnice se skupljaju u jesen, a zatim se stabljike kasnije suše za upotrebu. Da biste napravili čaj, kuhaju se svježi ili su osušeni izdanci vrijeske. Obična doza je 1 do 2 šalice dnevno. Vrlo je ljekoviti med od vrijeska. Žute do tamno žute boje, slaba mirisa i ugodna specifična okusa. A posebno se preporuča uzimati ga kod reumatičnih oboljenja, bolesti mokraćnog sustava i bubrega. Pripremite biljne čajeve sa suhim cvjetovima vrijeska ili lišćem za umirujući napitak. Tekući ekstrakti, tinkture, nude koncentrirani oblik za oralnu potrošnju. Zdrobljeni listovi vrijeske i cvijeće u oblogama umiruju iritacije kože. Vrijeska se ne može naći u obliku kapsula ili tableta, eterično ulje vrijeske u aromaterapiji pruža opuštanje i bolji san. Ključno je za reći, kao što sam govorio puno puta, moji dragi gledatelji, nažalost mi smo desetljećima pod nevjerojatnim napadom industrija koje proizvode razne preparate, pa takozvane prirodne lijekove. Nažalost 95% ili ali toliko nešto prirodnih lijekova koje vi kupujete kompletno smeće, nema utjecaja nikako na vaše zdravlje. Nažalost, to je
takva činjenica jer nas kontinuirano obmanjuju reklamama, poznatim osobama i slično, vi onda odete u ljekarnu, odete u nekakvu drogeriju i kupite takozvani prirodni lijek. Nažalost, ne znate čiji je taj prirodni lijek, da li je sastavljen od prirodnih kvalitetnih organskih sastojaka i onda imamo velike probleme. Ukoliko želite koristiti preparate od vrijeske, morate pronaći u dućanima zdrave hrane od vrhunskih proizvođača organske preparate, kapsule, tablete, čajeve, tinkture ili što još bolje. Ajde, ako vi slučajno, moji dragi gledatelji, znate i da ste koristili ovu biljku, pišite dolje ispod video zapisa kako vi koristite ovu biljku, kako ona pomogla vašemu zdravlju. Evo moje recepture. Čaj od vrijesa, 250 ml kipuće vode, 2 male žlice čaja od vrijesa. Postupak. Usitnjeni suhi vries prelite kipućom vodom, pokriveno ostaviti da odstoji 10 minuta i procijediti. Uzimati čaj 2 do 3 puta dnevno, malo pomalo u gutljajima. Nezaslađeni čaj koristi se za ispiranje kao oblok i čišćenje. Moja druga receptura je mješavina biljaka za čaj. 50 g vrijesa, 50 g korijena bijeloga slijeza, 30 g listova ruže, 30 g mažurama. Usitnjeno suho bilje promiješati, 1 žlicu čajne mješavine preliti kipućom vodom, pokriveno ostaviti da ostoji 10 minuta i procijediti. Čaj uzimati 10 do 15 dana, 2 puta na dan, ujutro i navečer. I ovo su vam 2 moje recepture. Prva receptura vam je čaj od vrijesa, jednostavno se pravi, isto tako pijete 10 do 15 dana, ili svi vi koji imate još više ambicije da značajno poboljšate zdravlje i bubrega i mokraćnog sustava i gihta, napravite ovu mješavinu čaja. Oni se zamiješaju, evo ovdje imamo 4 vrste biljaka u jednu staklenu posudu i onda 1 ili 2 puta dnevno pravite ovaj čaj i značajno poboljšavate vaše zdravlje. Ovo je još jedan moj preporuk izvanrednih drivnih biljaka koji vama na prirodan i siguran način poboljšavaju vaše zdravlje. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvom, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje već čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste same slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja i nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.